Domovinskog rata priča priču kakvu priča i Vukovar. Samo se dogodila, dakle, sredinom rujna, točnije 12.9.1991. a Vukovar znamo da je bio 18. studenog 1991. Hrvatska Kostajnica ima svoj proboj prema Nuštru, a to je proboj cestom Kostajnica, Rosulje, Slabinja, Baćin, Hrvatska Dubica, Novska i dalje. Ima svoju Ovčaru, a to je masovna grobnica u Baćinu. Ima svoju predaju na Mitnici, a to je Kostajnički most, prelazak u Bosansku Kostajnicu, i više od 300 branitelja završilo je u logoru Manjača. Zato je to slična priča kao i Vukovar.